Dobar dan, dragi gledatelji. Slijede zanimljiv prilog naše reporterke Beljoslave Anić. Beljoslava, jel se čujemo? Čujemo se, Ana. Javljam vam se uživo sa terena. Naime, ovdje stanje alarmantno. U posljednjih par dana događaju se zaista šokantne stvari. Svi se rekreiraju! Posljedice su šokantne. Ljudi se osjećaju bolje, zdraviji su, ljepši su. Jednostavno su zadovoljni sa svojim životom. Pogledajte više u prilogu koju je snimila Pora Duljić. Dalje, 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 dalje!